one velike mačke u ritmu čije pjesme Plenković izlazi na binu, kao Rocky Balboa. I nemojte dopustiti da vam ovi gangsteri koji vas ucijenjuju, blefiraju, igraju poker. Igraju poker. Kažu vam, šutite, budete kuš, ako pisnete, mi imamo pravorijek na koji nema pravo žalbe. I to u bilo kojem trenutku. Nema due processa, nema procedure. Mi ćemo, to je gangsteraj napisao. U svakom trenutku vam se možemo napiti krvi. Sljedeće je da zabrane crvenu ili plavu boju, da zabrane suknju ili duljinu suknje, vrstu frizure, da kažu ko smije biti Hrvat, ko ne smije biti Hrvat. Dakle, ta kriminalna organizacija HDZ, suđena i optužena za organizirani sistemski kriminal, mora konačno ići, pa mora. Bacit ćemo ih, neće doći na vlast 20 godina. Nakon toga, kada budem hrvatski premijer, ja mogu i u političku mirovinu. Ja sad imam godina koliko je Stipe Mesić, sjećam se njega, imao 91. godine. I za mene sve. Ovo radim iz osjećaja dužnosti, časti i treća vrlo bitna stvar, osobne slobode. Predsjednik sam, nisam običan građanin u tom smislu, ali stvari koje gledam me smetaju i u meni građaju srdžbu i želju za sranjivanjem računa. To nije dobar osjećaj. I to me ne čini boljim čovjekom. Kako se osjećaju obični, ne mali ljudi, ljudi svakodnevno, to se možete zapitati.